Dame i gospodo, u povodu večerašnjeg atentata na dvojicu novinara vlada najoštrije i najodlučnije osuđuje taj zločin. I najavljujem odmah na početku ove izvanredne preskonferencije da će vlada i sve mjerodavne institucije Republike Hrvatske još odlučnije, još oštrije nego do sada se obračunati s organiziranim kriminalom i sa terorom koji se najavljuje na hrvatskim ulicama. Ma koliko god zvučala teško ova izjava koju ću sad reći, ja ću izreći. Nećemo dopustiti da Hrvatska postane Bejrut.